Zahvaljujemo ti sve mogući gospodine Bože za svu našu braću i sestre koji nam bijaku bliski i dragi, a koji nas u obrani domovine napustiš. Ono što su živjeli i činili neka doprinese dobrobiti naše domovine i cijeloga svijeta. U ovom broju, naravno da nas svake godine sve manje, mi koji smo preživjeli i uživamo slobodu i nagrađeni smo time i druge nam nagrađe. Dokle god vjere u vama tuca srce, doći ćete bilo tako.